Nove lopte, strunjače, sobni bicikli, oprema za badminton i stolni tenis samo su dio onoga što je osnovna škola Slunj nabavila uvrstivši se među 5 pobjednika kreativnog natječaja u sklopu kojeg humanitarna udruga RTL pomaže djeci oprema sportske dvorane osnovnih škola diljem Hrvatske. Ne bi toga bilo da se cijela lokalna zajednica nije aktivirala i svojim glasovima osnovnoškolcima donijela pobjedu. Mi smo jako ponosni na sve naše Slunjane, na cijelu našu lokalnu užu i širu zajednicu, jer zaista svi su, kada smo mi objavili na svojoj mrežnoj stranici link i upute za glasovanje, tu je sudjelovao i Radio Slunj i grad Slunj. Ovo što smo mi dobili, to je kupili sa ovim sredstvima, to je stolni tenis, to je odbojka, to je nogomet, imamo evo naše na ovim balans bordovima, sve što smo mogli smo kupili, evo da njih usrećimo. Nabavljena je oprema koja je nedostajala školi za adekvatnu podršku učenicima u formalnom obrazovanju i pomoć u stjecanju zdravih navika od najranije dobi koje će ponijeti u život. Porazna statistika govori da se stopa debljine u djece i adolescenata u Hrvatskoj udvostručila u razdoblju od 1990. do 2022. godine. Epidemija debljine jedan je od najvećih svjetskih zdravstvenih problema, a Hrvatska je na vrhu europske ljestvice. No u ovoj školi je drugačije. Djeca su dosta aktivna i u sportskim ovim klubovima od nogometa, rukometa, kickboksinga, tako da mislim da smo mi tu jedna sportska zajednica. Uz dvoranu osnovne škole Slunj, udruga RTL pomaže djeci opremila je i sportske dvorane osnovnih škola u Josipovcu, Marini, Starim Mikanovcima i Koprivničkom Ivancu. Malim koracima do zdravijeg djetinjstva za dobrobit onih koji su nam najvažniji.